Do kraja siječnja učenici od 5. do 8. razreda osnovnih škola će nastavu pohađati od kuće, dok je pred onim najmlađima povratak u školske klupe. Naravno da i učenici i roditelji i učitelji su mislili da ćemo se vratiti u školske klupe jer je to jedini i najbolji način komunikacije između učitelja i učenika. Što se tehničkih stvari tiče, tu smo pokriveni, naravno da će biti vjerojatno malo nekih nedoumica, ali to su sve stvari koje se rješavaju u dan, dva. I sutra će ravnateljice imati sastanak s ministrom obrazovanja kako bi, kako kaže Zrinka Capor, potvrdio ono što cijela javnost već dva dana zna. Dodala je kako se u njihovu školu i vrtić vraćaju učenici i djeca s posebnim potrebama. Po njoj upute i reakcije ministarstva nisu pravovremene. Međutim, cijela situacija je u Hrvatskoj vrlo hektična i mislim da je to razlog zašto je ovako možda malo jedno nesnalaženje vezano za informiranost. I u srednje škole će se vratiti samo dio učenika. Pa mi smo spremni, znači spremni bi bili i da svi idu i da svi idu na daljinu, tako da tu neće biti problema. Učenici završnih razreda će imati nastavu po modelu A, znači učionicama. Nastavnici koji taj dan predavaju maturantima će odraditi ostalim razredima iz svojih kabineta na daljinu, a ostali učenici će pratiti nastavu iz svojih kuća. Tolja je istaknula kako se nada što skorijem povratku svih srednjoškolaca, a odluku ministarstva podržava. Pa kad pogledamo da su ove sad mjere koje su bile donošene u prosincu doprinijele da se recimo u našoj županiji broj smanji na pola, mislim da ipak imaju. Smanjuje se promet po autobusima, dolazak učenika u školu, miješanje i tako da mislim da ima smisla. S druge pak strane, ravnateljica osnovne škole Marina Držića ne dijeli isto mišljenje. Moj stav je da, na primjer, što se tiče epidemiološke situacije u Dubrovniku, nisam sigurna je li baš bilo potrebno da učenici od 5. do 8. razreda idu online, ali mi smo državna škola, prema tome moramo se ponašati onako kako ministarstvo odluči. Nakon sutrašnjeg sastanka bit će poznato više detalja, no već se nekoliko puta pokazalo kako je dobra organiziranost i prilagodba svim uvjetima bila najveći teret i odgovornost roditelja i ravnatelja, dok su upute Ministarstva znanosti i obrazovanja često stizale 5 do podne.